Za djecu koja su u protekla dva mjeseca družili se kroz različite radionice u Busovačkoj gradskoj knjižnici, organizirana je završna zabava na temu Alisa u zemlji čuda. Imali smo više različitih radionica. Jedna od radionica je bila kreativna, bila je glazbena radionica, mala škola šaha i kreativna radionica koja se podijela u dvije grupe. Bile su dvije grupe, mali uzrast i veći uzrast. Je li ovo prva godina ili to već ima tradiciju? Ovo je peta godina, samo je prvi put ovakav način zabave. Kako to djeca prihvataju? Pa vidite koliko se djeci danas odazvalo. Djeca zaista vole, rado dolaze u knjižnicu i u radionicu. Svakako. Svake godine, ja tu kažem, već 5 godina, a nastavit ćemo sljedeće godine. Kroz različite radionice koje su vodili volonteri prošlo je 70 djece, dobne skupine od 5 do 14 godina i njihovo završno druženje prošlo je kroz pjesmu i igru. Mira Akrap, imam 11 godina i sad ću u 5. razred. Odlično. Evo reci nam, kako si ti ovdje provodila vrijeme? Pa meni ovdje super, zabavno, upoznala sam nove prijatelje. Što ste radili? Pravili smo maske, crtali, pjevali i učili nove igre. Ja sam Lamija Bejtić, sad ću napuniti 10 godina i sad ću u 5. razred. Evo reci nam ti šta ste radili ovdje, šta danas, šta ste pripremili evo za zadnji dan radio? Pa sada će nam biti tema Alisa u zemlji čuda i svako od nas je napravio svoju masku, neko šešire, mašnice. Pored druženja mališana, cilj je radionica bio i popularizacija čitanja knjiga.